Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik izjavio je da je Narodni skup Srpska tezove u Banja Luci bio veličanstven, a poruke koje su sa njega poslate pokazuju da ne može biti prihvaćeno da slobodarski srpski narod bude etiketiran kao genocidan. Očekujem da i međunarodna javnost prepozna i shvati poruke koje su poslate i srpske, rekao je Dodik. On je istakao da će energija i odlučnost koju je srpski narod pokazao na Narodnom skupu u Banja Luci dodatno biti ojačana kroz odluke na vaskršnjem saboru na kojem će biti definisan jedinstven odgovor na izazove s kojima se suočava srpski narod u Srbiji i Srpskoj. Javnom skupu Srpska te zove, koji je sinoć održan u Banja Luci, prisustovalo je oko 50.000 građana, a protekao je mirno bez jednog incidenta.